Dragi moji, veliki pozdrav. Dobrodošli u našu malu kuću. Danas za vas radimo tjesteninu sa teletinom. Za to će nam prije svega biti potrebno crveni luk, teletina sječena na rezance, kuhana tjestenina, vrnje za kuhanje i začin. Crveni luk sječen na kockice. Skupa sa telećim mesom. Kada je pitan tjestenina, pošto je prijetno kuhano, nju ćemo lagano osvježiti na supi i puteru. Tako. U nju dodati pečun. Začiniti. Teletinu luk lagano povežemo s brašnom. I podlijemo supu. Isto tako začinimo. I stavljamo puter. Sipamo vrnje za kuhanje. Samu tjesteninu lagano možemo poslužiti. Preko toga sipamo prženu teletinu i dobijeni sos. Ružmarina, naravno, po želji, maslinovog ulja. Dragi moji, uživajte. Hvala lijepo i do kuhanja.